Ulice Proštine u Fažani ovih se dana privode kraju radovi na izgradnji dječjeg parka, koji će osim igrala za djecu imati i sprave za tjelovježbu na otvorenom, pa će se uz djecu istovremeno moći rekreirati i vježbati i njihovi roditelji. Predviđene su tri nove moderne sprave, od kojih su dvije već postavljene. Fažana ima orijentaciju uvijek prema mladima, prema djeci, prema starijima. Tako i sad smo ovaj jedan projekat koji smo sad pri kraju je. To je još jedno igralište, dječje igralište, a ujedno i igralište za starije, za vježbalište. To smo nazvali park na Proštini. Na ovom dijelu, gdje zapravo će u jednom prekrasnom dijelu naselja Fažane, gdje živi cirka oko 350-400 ljudi, imat ćemo park koji će biti namijenjen za djecu i vrijednost takve investicije oko 300.000 kuna. Izvođač radova je tvrtka Kalavojna iz Marčane. Igralište bi trebalo biti otvoreno 5. lipnja, a najkasnije za dan općine 16. lipnja. Uz to, ovih dana trebali bi započeti radovi na izgradnji sličnog dječjeg igrališta u Valbandonu, u kvartu Mimoza, koje bi trebalo biti otvoreno u drugoj polovici lipnja, a čija je vrijednost također oko 300.000 kuna. Osim zamještane dječje igrališta, biti će na raspolaganju i brojnim turistima i njihovoj djeci koja se odmaraju na području općine Fažana. I za kraj ovog priloga najava jednog literarnog događaja. Sutra će se u multimedijalnom centru u Fažani s početkom u 18 sati održati promocija knjige Kalisto, naša Troja 2, autora Vedrana Sinožića. Ulaz za sve zainteresirane je slobodan.